Na natječaj Vukovarsko-srijemske županije za dodjelu financijskih sredstava projektima i programima iz područja socijalne skrbi koje provode udruge u Vukovarsko-srijemskoj županiji, objavljen u travnju, prijavilo se 26 udruga, svaka sa pojednim projektom, odnosno programom, a odobreno je financiranje svima prijavljenima. Moram priznati da je novca manje nego što bih ja želio i volio, 100.000 kuna, ali opet nije malo. Nastojat ćemo u sljedećim godinama povećati ta sredstva. 26 je udruga, minimalno 2, maksimalno 10.000 kuna. Osnovni cilj natječaja Vukovarsko-srijemske županije bio je povećati i obogatiti socijalni i zdravstveni aspekt društvenog života u županiji. Dakle, programi iz sfere socijalnih programa kojima se želi pomoći invalidnim osobama, želi se pomoći djeci s teškoćama u razvoju, želi se pomoći starijim nemoćnim osobama. Dakle, udruge koje djeluju u tom segmentu, u tom polju, nastojimo im pomoći u radu, na neki način ih potaknuti i omogućiti da svoje onaj trud, rad i slobodno vrijeme koje koriste, da im bar na neki način financijski pomognemo u tome. Dobili smo iznos od 2000 kuna. Inače, mi svake godine povodom Međunarodnog dana bijelog štapa održavamo međunarodni turnir u govornom pikadu, tako da ćemo ta sredstva potrošiti za tu namjenu, a evo ja se zahvaljujem županiji što su vidjeli da je to nama ipak potrebno. Znači, pisat ćemo u stvarijanju, znači, zamolbe, recimo za pravo na, ajmo reći, ostvarivanje prava, znači, na zdravstvenu zaštitu. Znači, premda imaju svi pravo na zaštitu, ali u stvari to nije tako. U smislu, ipak treba tu napraviti, znači, imati boravište, prebivalište, znači, da bi mogao samo ostvariti socijalnu, zdravstvenu zaštitu. Pomoć iz socijalne skrbi, isto pomoć za ostvarivanje jednokratne pomoći, znači, pomoć za tuđu pomoć i njegu, pomoć za osobnu invalidninu. Uz pomoć sredstava Vukovarsko-srijemske županije udruge će provesti medicinsko-rekreativne programe u svrhu terapijske intervencije za djecu i mlade, a promicat će se i značaj mentalnog zdravlja. Uz pomoć svih ovih programa nastoji se postići veća uključenost ciljanih skupina u život lokalne zajednice te unapređenje kvalitete njihova života.